I part 7. Tako je part 7 došao. Glupo kamenje. Oprosti ljudi. Pa kao što vidite, mrak je sad čitav. Ne vidim ništa. Dobro ljudi, ne biti se, imam svjetlo. Da bi imao lampicu. Dobro, idemo. Ne tražimo mačiće. I ljudi, ja mislim da nije dobro da idete sami u mraku, dakle uvijek povedite prijatelja ili drugaricu. Ovdje su nam bili mačići. Evo, ne vidite, to je sjenka. Da možda su dolje. Ajde vidimo. Ovo, to je auto samo. Oprosti ljudi. Nisam vidio, ako vidite svjetlo od auta. Ako... Molim? Malo nekog u autu. Vidim upajanje. Ako se voda zadnji put ih znači. Tako ne, sada. Tako. Auto još uvijek radi. Ne radi, ne znam. Možda auto pasiva. Ne vidim ništa. Nope. O? Nešto se međe. Da, ali nije masa, što god da je povratka. Ovo. Još uvijek je, sad je 19:21. Evo, to smo mi kada hodamo. Hajde vidimo. To je bilo blizu. Zamalo. Malim? Toliko nam je falilo. Dobro da smo pretrčali i da nas ta žena nije vidjela. Hajde idemo ovdje. To je samo sjenka. Ovdje čisto. Mazo! Dođi. Kako je to? Prosti ljudi, zapravo sam nekako kasno. Večeri. Oprosti ljudi. Gdje je tamo? Ljudi, Ema, dođi vamo. Oči. Ljudi, ne bojte se prvo. Dobro, idemo sad. Idemo sad kod moje sestri. Našla ima. Jeste, ma, vidio sam je. Dođu. Ako vidiš tamo, ima se na kraju. Vidio sam malo bijelo oči. Evo je! Maza. Ljudi, ne bojte se. Ovo je baš kiše, prepala sam je. Kako se zove? Je li kesalica? Evo, vidim je. Ako vidiš na kameri. Vidio sam neke bijele oči. Spasili oči. Što to bi? Ne znam je. Mazo. Ovo je paradajz. Dođi, Maci. Lišće. Ne znam. Što nam je. Svojem. Mazo. Dođi vama. Ne. Imamo te. Subscribe. Ona ima crne šape. Ne, ona ima... Evo je.
Пропала се. Nemoj prepočivati narod u ovo doba. Svjetlije. Ima rep. Hajde da vidim. Ako može. Gdje smo se? Da. Ne, Maca, nema se pije. Ne! Skočit će. Ej, loži Maca. Dobro, Maca, dobro. Okej, ljudi. Emre, to svjetlije. Jo, ljudi. Evo je. Mjau. Subscribe. Nemoj tako jako. Pa, ljudi, ne znam. Kada bunio sam. Boli je stomak. Moramo je pustiti negdje. Ne bunio sam. Aha, evo. Ema! Jesi vidjela? Ovo žuta maca. Ja. Okej, Ema. Dobro. Vidi gdje. Dobro. Nemojte me se smijeti što sam u ženskim papučama. Šta ima veze? Ajmo u svojim patikama. Nemoj korak. Ajmo. Ne mogu staviti. Još ovo nisu sve ostale mačke, to su samo kuće sa svjetlima. Je slatka, kako je mazi. Hajde vidim. A, tako plaći. Jo, je slatka. Pa gdje su ostale? Emre, posvjetilo. Posvjetilo je tu. Ja bi se svijetio solnišće. Što je bilo? Motorad. On nije motorad. Ja ovako stava, vidi. Rebice? Ne. Nema uzimanja odjeće. Mazo, što je bilo? Emre, posvjetio tamo, hoću tamo da vidi. Nešto je vidio. Emre, posvjetli. Užas sam prepala. Mazo. Čekaj ljudi, hajde uzmemo ovu igračku. Uzmi, Mazo. Staje to, Emre, stavi ovdje. Uzmi. Dobra, cura. Pa, ljudi, mogu da vam nešto lijepo kažem? Roditelj su mi uzeli auto. Pa šta ću? Evo. Oj. Bravo. Bravo. Sam ti. Samo se igra. Hoću da se... Mazo, što je bilo? Što vidiš? Emre, mislim da je žena ne pusti. Da, Idem malo brzo. idemo. Još jedna, mac. A, ko je to? Jo, čekajte ljudi, hajde posvijetim. Sačekajte. Ne mogu, oprosti. Ko je ovo? Čekaj. Maza i vojnik, ko je na njih? Hajde da će ovo drugo maca. Nisam je dobro. Prosto ljudi, nisam treba. Vidi je. Evo, ima crne šape. Vidim. Ovo je maza. Jedna druga, nema veze, jedan ne vidi. Volim. Znam ja malo po težini. Ne debelo moća. Kažete, vidite ljudi. Inače jako. Ne možemo što da radimo. Vidite mi kroksica lijepi. Što su? Budi. Budi. Kuća, šup, kaže, budite se. Pum. Pa dobro ljudi. Umoran sam. Već snimamo 9 minuta. Jo, kako vjetar puše. Dobro da nosim dugi rukav. Šta je Maza? Može malo po čelu? Okay. Puci. Malo višice. Joj, jesam. Čekaj, stvarno. Nije posvjetlije.
Gdje? Što to? Možda avion. Helikopter, što god da je vidi. Ono što se... Treba snimi, vamo njoj. Da se ne prepatim. Pa ljudi, kao što vidite, ne znam ko će nam natrag i doći, tako je. Pa, ako hoćete još mačića, Prepala se. lajkujte i subscribe-ujte se. Maza, ajde reci da se subscribe-uju. Subscribe se. Eto, čuli ste. Ona se prepala nečeg. Subscribe se. Dobro, mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ne, okej, a vidimo se pa 8. Ćao!